Marija Lamot. Druga strana tišine. Druga strana života skrita je u zimskoj šumi, dok lakim pokretima tresem snijeg sa stabala. Ministranti poredani na snježnoj plohi prostora, mrtvo bilje u svečanim odorama, stražari neba pali na snijeg. Nebo se odmara na snijegu, svečanost zaborava, hladnoća vječnosti. Ispod bijelog vela šume, ispod tuge, što sve dovodi do istog počela, snijeg kojim te darujem postaje dimenzija ljubavi. Šapat granja. Ljudske su nastambe gotovo nevidljive s pozicija neba, bjeline. Potpuna skritost u tijelo, bijeli cvjetovi na smrznutim prozorima. Kolijevka čuva sve zemaljske darove. Razgovor, sjećanje, ljubav. Susjedstvo boli, blagoslov siromaštva, ljudsku razložnost krivnje. Snijeg nam daruje drugu stranu tišine.